Pa, ja sam pred utakmicu gostovao sa kolegom Vanjkom na sport klubu i uveli smo ovu utakmicu. Rekli smo da bi zaista bilo lijepo pred ovoliko navijača popunjenom dvoranom da imamo jednu feštu od košarke, da napokon ajmo reći začepimo usta svima koji kažu da u Hrvatskoj nema lijepe košarke. I na kraju sam se prevario. Ovo ne da nije fešta, ovo je sve ono što ja nikad nisam htio biti dijelom. Ovakav način tretmana i spremali smo se za utakmicu na najbolji mogući način u formi. Mislim, od svih ovih klubova koji su bili na Final Fouru smo najboljoj. I šteta što nama nije dovoljno da vodimo 10-15 razlike, nego da svi ste vidjeli i dijelom što se događalo. I žalosno je da maltene prije samog početka događaju se stvari da mi moramo strepiti da li možemo u jednoj normalnoj situaciji igrati ili ne. Meni stvarno ova večeras utakmica, ovo što se događalo večeras je prisjelo. Dobro, što se događalo? Nije na trenutku nisi rekao što se događalo? Pa ja mislim, Toma, da ti kao i ostali jako dobro poznajete košarku i da ste vidjeli mnoge stvari koje smo i mi sami doživjeli. Meni je žao što uopće moram pričati o ovome, jer je ovdje trener Luc, kojeg ja stvarno cijenim, koji je super mladi trener, i da mu pokvarim ovako zadovoljstvo osvajanja prvog kupa na način, a ja mislim da i njemu je žao što je došao do njega na ovakav način. Ja